nisam vidio te dokumente, ali ono što mogu reći je da je klub Možemo u Saboru upozoravao na rupe, pravne rupe u proceduri koje su bitne ne samo da zaštite interes djeteta, nego isto tako i status posvojitelja. I u tom smislu smo predložili i određene zakonske izmjene i jednu, i da se definira jedno nadležno tijelo koje će kontrolirati sudski postupak i cijelu proceduru, jer je to, kažem, i u interesu djece i u interesu posvojitelja.